Kažu da tvoje misli oblikuju stvarnost, ali kako to stvarno radi? Evo u 8 koraka. 1. Svaka misao nosi energiju i privlači istu takvu energiju natrag. 2. Ako misliš na strah, privlačiš situacije koje potvrđuju taj strah. 3. Ako njeguješ zahvalnost, pojavljuju se novi razlozi da budeš zahvalan. 4. Misli oblikuju osjećaje. 5. Osjećaji vode tvoje postupke. 6. Postupci stvaraju iskustva i tako misao postaje stvarnost. 7. Znak da si na pravom putu, sinkroniciteti. Ponavljajući brojevi 1111, 2222, 333, poruke u pravom trenutku, slučajni susreti. 8. Kada se osjećaš u miru sa sobom, to je najveći dokaz da si u skladu sa svojom željom. Na kraju zapamti, tvoje misli su sjeme tvoje budućnosti, pazi što sadiš i zaprati za još ovakvih poruka.